Ja sam naučila reći samo hoş geldin izborom. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Mikrofon çalışıyor mu? Na samome Is this početku... working? Yeah, yes. Radi. Na samome početku obratit će vam se gospođa Iva Balint, izvršna direktorica marketinga Agrokora. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas danas u ovolikom broju ispred Agrokora. Kao što znate, Agrokor je regionalna kompanija i ova kampanja koju radimo sa gospodinom Haletom Erkicom i njegovim suprugom radit će se za 3 tržišta, za tržište Hrvatske, za tržište Srbije i Bosne i Hercegovine, na kojima svima imamo maloprodajne operacije. Nestrpljenjem očekujete da vam se obrati gospodin Ergenč, no vrijeme je za nekoliko riječi gospođa Ivona Janjić, ona je direktorica marketinga Konzuma i reći će vam možda nešto više upravo o ovoj već spomenutoj suradnji Konzuma i gospodina Ergenča. Hvala Barbara. Želimo sve srdečno pozdraviti. Doista mi je iznimno zadovoljstvo danas predstaviti vam novu Konzumovu kampanju. Ponosni smo tako što će gospodin Halit Ergenč biti novo zaštitno lice nove Konzumove kampanje. Çok teşekkür ederim. Ova kampanja inače nosi naziv Konzum ostvaruje vaše snove. Geslom želimo još jednom pokazati i iskazati našu predanost u ispunjenju potreba i želja naših kupaca koji su doista naša svakodnevna inspiracija. Rekordna gledanost od serije 1001 noć potaknula nas je na razmišljanje kako našim kupcima, obožavateljima gospodina Ergenča, omogućiti jedinstveno iskustvo druženja i upoznavanja s njim. Tako mi je zadovoljstvo reći da će već danas 50 najsretnijih dobitnika Konzumove nagradne igre imati priliku upoznati osobno, družiti se, fotografirati se sa gospodinom Ergenčom. Htio sam doći ovdje i posjetiti i Konzum je zaista meni priličio napraviti priliku da prisustujem i da se nalazim sada u Hrvatskoj. Gerçekten çok tatlı, çok sıcak insanlar. Zaista su jako slatki ljudi i jako su srdačni ljudi, Hrvati. Benim için de onlarla birlikte olmak çok büyük bir zevk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum çağırdıkları için. Dakle, i užitak mi je biti sa vama ovdje, sa Hrvatima, jako vam se zahvaljujem. Bir geceye göstermiş olduğunuz bu ilgi bizim için gerçekten büyük gurur kaynağı. Zaista je jedan izvor ponosa ovo što ste izrazili veliku interesiranost za seriju 1001 noć. Henüz çok fazla zamanımız olmadı, ülkemizi görecek, insanlarla tanışacak, bir araya gelecek ama još uvijek nismo imali vremena da obiđemo Hrvatsku i da pogledamo ljepote Hrvatske. Şimdiye kadar gördüklerim ve yaşadıklarım bile kendimi burada evimde gibi hissettirdi. Ali ovo što sam do sada vidio u ovom kratkom vremenu, zaista sam se osjećao kao kod svoje kuće. Hepinize çok teşekkür ediyoruz tekrar geldiğiniz için. Şimdi konuşmaya devam edeceğiz. Ponovo se svima zahvaljujem što ste došli danas i nastavljamo dalje sa programom.